Američka kompanija Facebook je saopštila da će ograničiti dostupnost nekih podataka o korisnicima drugim licima u sklopu mjera koje preduzima posle skandala o kršenju privatnosti. Britansku kompaniju Cambridge Analytica optužuju da je koristila lične podatke. Oni tvrde da su koristili samo od 30 miliona od ukupno 87. Vlasnik i direktor Facebooka Mark Zuckerberg je izjavio da ne planira napustiti poziciju i da će kompanija u budućnosti ispraviti svoje greške. Sada nam je jasno da nismo učinili dovoljno da zaštitimo ljude i da se ovi alati mogu iskoristiti i za loše stvari. To važi za lažne vijesti, za izbore i govor mržnje. Nismo dovoljno sagledali kolike su naše odgovornosti prema ljudima. To je bila ogromna greška. To je bila moja greška. Od 87 milijuna korisnika čije su informacije prodate, čak njih 70 milijuna je iz Sjedinjenih Američkih Država. Cijene dionica Facebooka su odmah pale za 16%, a povjerenje je izgubljeno. Pokrenuta je akcija brisanja profila sa ove društvene mreže. Dogodile su se dvije važne stvari. Prvo je Facebook objavio da broj ljudi koji je pogođen skandalom u privatnosti porastao na 87 milijuna. Facebook želi odmah da iznese sve da se kasnije niko ne bi iznenadio. Druga važna stvar jeste da je Mark Zuckerberg na telefonskoj konferenciji sa novinarima izjavio da je kriv. Zuckerberg mora svjedočiti pred Kongresom o ulozi njegove društvene mreže u prikupljanju podataka korisnika bez njihova znanja. Vlasnik Facebooka je odbio sličan zahtjev od britanskih zastupnika kako bi odgovorio na pitanja o ulozi podataka tvrtke Cambridge Analytica u američkoj kampanji predsjedničkih izbora. No zviždač koji je pokrenuo skandal pristao je dati dokaze i time je otkrio kako je glasanje o Brexitu također bilo podložno manipulaciji agencije. To je nevjerovatna tehnologija, ali korisnici žele odgovore na neka pitanja i on će odraditi odličan posao. Cijenim činjenicu da će doći i svjedočiti, ali postoje neke stvari koje su se desile i mislim da bi ih trebao objasniti američkom narodu. U sklopu najavljenih promjena, Facebook će spolnim aplikacijama ograničiti pristup događajima na koje korisnik planira da ide, kao i pristup informacijama o Facebook grupama. Kompanija će također ukloniti opciju traženja korisnika po broju telefona ili mail adresi. U ponedjeljak će svi korisnici Facebooka dobiti obavještenje putem kojeg će moći da vide koje aplikacije koriste i koju vrstu informacija su odabrali da dijele sa tim aplikacijama. Imaće mogućnost da obrišu aplikacije koje više ne žele.